Igračke i slatkiši, dovoljno za dječji osmijeh. A koliko je teško priuštiti malo zadovoljstva sa jednom plaćom u porodici sa dvoje djece dok je jedno još na putu, zna Fahrija Jakubović-Dudić iz Srebrenice. Javna kuhinja koja je otvorena Bratuncu će puno značiti meni i drugim korisnicima. Ja kao majka osjetim da mojoj djeci treba nešto što druga djeca imaju, a one ne imaju. Roditelj 30 beba sa područja opština Bratunac i Srebrenica iduća 4 mjeseca neće morati brinuti. Dobivamo jednu kašicu, danas je to voćna kašica, set baby kozmetike, to je šampon, neki baby puder. Udruženje Obraduj nekoga iz Sarajeva otvorilo je vrata prve javne kuhinje za bebe u BiH upravo u Bratuncu. Ova javna kuhinja nema znači ni ime, ni prezime, nema ni nacionalnost, ni vjersku pripadnost. Znači svi su dobro došli koji osjete da imaju potrebu da njihova beba ima kvalitetan i zdrav obrok. Žele, kažu, pomoći prvenstveno roditeljima iz ruralnih područja koji često žive od socijalne pomoći ili od jedne plaće koja teško pokriva potrebe djeci. Nadaju se kako je ova javna kuhinja tek početak. Mi ćemo se truda, animiramo stanovništvo i društveno odgovorne kompanije da daju učešće u doniranju na bilo koji način na koji oni mogu, da li su tu artikli ili novčane donacije, kako bi nakon 4 mjeseca ova kuhinja nastavljala da radi normalno. Vrata javne kuhinje za bebe otvorena su svaki dan po 5 sati i uz hranu osiguravaju odjeću, pelene i higijenske potrepštine.